Policija je na Twitteru objavila kako novi incidenti nisu isključeni. Ubrzo su pozvali građane da obrate pozornost na 37-godišnjeg Gokmena Tanisa, rođenog u Turskoj, jer ga dovode u vezu s incidentom. Pretpostavljamo da se radi o terorističkom napadu. Vjerovatno je jedan napadač, no moglo bi ih biti i više, te se ne može isključiti mogućnost novih incidenata. Pozivamo građane Utrehta da ostanu u svojim domovima. Da se možda radi o terorističkom napadu, potvrdio je i nizozemski koordinator za borbu protiv terorizma, koji je dodao kako je bilo pucnjave na nekoliko lokacija, no nije precizirao koje su to lokacije. Puno toga je još uvijek nepoznato. Lokalne vlasti rade na utvrđivanju svih činjenica. Kao što i vi znate, u ovom trenutku ne možemo isključiti teroristički zločin. To znači da sam odlučio povećati nivo prijetnje u pokrajini Utrecht na nivo 5. To se ne odnosi na ostatak nacije, u ostalim dijelovima ostaje na nivou 4. Zbog podignute razine prijetnje od daljnjih napada, sveučilište u Utrehtu je zatvoreno, vlakovi ne dolaze na željeznički kolodvor, a džamije diljem grada zatvorene su zbog sigurnosnih razloga, oglasio se i nizozemski premijer. Teroristički čin je napad na našu civilizaciju, na naše otvoreno i tolerantno društvo. Ako je to zaista čin terora, onda postoji samo jedan odgovarajući odgovor, a to je da je naša država, naša demokratija jača od fanatizma i nasilja. Policija s teškim naoružanjem i specijalci navodno su okružili kuću u blizini trga gdje se dogodio napad. Prema objavljenim podacima, malo prije napada je prijavljena krađa automobila Renault Clio. Crveni Clio je pronađen u blizini mjesta na kojem se dogodila pucnjava. Vjeruje se da je napadač koristio automobil kako bi pobjegao s mjesta napada.